Evo, Kristina, ovdje imamo 3 proizvoda, konkretno 2 spomenara i jedan mali dnevnik zahvalnosti. Meni posebno drag jer potiče zahvalnost kod male djece i uči ih od najranijih dana zapravo kako biti zahvalan, kako primijetiti u danu nekakve trenutke na kojima stvarno treba biti zahvalan, kako biti zahvalan na ljudima oko sebe. Pa što ti misliš o zahvalnosti? Pa zahvalnost je dokazano ključ sreće. I zapravo je fenomenalna vještina koju možemo doslovce istrenirati jer možemo se uvježbati da svaki dan i u svakom trenutku vidimo ono što imamo, time gradimo i mindset obilja, a ne ono što nemamo. Tako da uvijek možemo tražiti sve što imamo i na tome biti zahvalni. Ja sam toga srećom bila svjesna još dok je moj sin bio mali, on je sad tinejdžer i imala sam dugo običaj dok je bio jako mali, kad sam ga uspavljivala, da na kraju dana prođemo kao Luka na čemu sve možeš biti zahvalan danas. I dok je bio jako mali nije uopće meni svačao prvo što ga pitam, pa sam ja rekla par primjera, pa je trebalo neko vrijeme da onda on jedan primjer navede, pa drugi, pa treći, pa bi ja nekad zaspala prije njega, to mame znaju, znači uspavljujete dijete, zaspete vi prije, oni su još puni energije. Onda bi me on znao probuditi, mama, ali nismo prošli na čemu smo zahvalni danas. Tako da mislim da je to jako dobro. On je sad u tinejdžerskoj dobi i vide se rezultati toga. Znači vide se rezultati izgradnje tog mindseta još u ranoj dobi. Da, to je jako, jako bitno. Da. I vjerujem da onda i njemu isto olakšava danas. Čak i suočavanje s određenim emocijama, kako procesuirati recimo ljutnju, tugu, strah. Svakako. Da. A osim toga, evo ti u ruci držiš još 2 zanimljive knjižice, odnosno 2 spomenara. Ovo su super proizvodi. Evo, pričali smo o tome, ja sam i voditeljica sistemskih konstelacija i zapravo tijekom te edukacije sam shvatila koliko je ogroman utjecaj naših predaka na naš život, pogotovo baka i djedova i tih raznoraznih priča kojih mi nismo svjesni, a utječu i oblikuju naš svakodnevni život. Tako da je super ako imamo živućeg baku i djeda da nam to može prepričati, a još bolje da nam sve to zapiše. Ja sam imala sreću da sam ja doživjela da je moja baka umrla tek kad sam imala 35 godina, tako da sam imala puno vremena se s njom družiti. Nažalost, moja mama i tata su umrli, pa Luka nije imao toliko vremena s njima. Ali ima drugu baku i djeda kojima sam oboma poklonila ovo i oni su oduševljeni i pišu sve za njega. Jako puno toga pišu, stvarno su presretni sa poklonom, a ja vjerujem kad on to dobije od njih da će on biti presretan i ne samo to, nego će zapravo kroz te sve priče i uspomene moći kasnije vidjeti kako je to utjecalo kad malo odraste i kad sazrije, vidjet će koliko zapravo to sve povezano i kakav utjecaj ima na njegov život. Je, zaista evo baš jedna lijepa priča i na kraju krajeva lijep poklon za pokloniti nekome. Da. Ja sam još i nekim svojim prijateljicama koji su malo stariji od mene ili koji su rano postale bake to poklonila i isto su totalno oduševljene. Čak svi kažu, naravno nemam još to iskustvo jer doći će vrijeme i za to, ali ove žene koje su bake kažu da im je još ljepše biti baka nego mama, tako da je ovo stvarno top poklon. Evo, dragi gledatelji, vi ćete također moći dobiti na poklon ova 2 spomenara, odnosno 5 mojih malih dnevnika zahvalnosti, kako biste onda i kod svoje djece mogli poticati tehniku prakticiranja zahvalnosti.